Nakon obilnih padavina koje se očekuju između petka i subote, uslijedit će razvedravanje u nedjelju s nižim temperaturama, najavljeno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U subotu će biti obilnih padavina koje bi mogle preći u snijeg i najaviti hladnije vrijeme za iduću sedmicu. U ciklonskoj cirkulaciji stiže na svježiji vazduh koji će narednih dana uslovljavati pad temperature vazduha, pa se ponovo očekuje i formiranje snježnog pokrivača u većini krajeva. Naime, u nižim predjelima će biti manji snježni pokrivač, dok će u planinama doći do porasta snježnog pokrivača i temperature će biti od nedelje u osjetnom padu, tako da će doći do pada temperature i u većini predjela će biti temperature negativno od -6 do 0, koji stepen u Hercegovini iznad 0 do 4-5 stepeni, a maksimalne dnevne će blago rasti, ali će biti hladno za ovo doba godine. Dežurni meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda Draško Rudan rekao je da prognozu inače prave za sutrašnji naredna 3 dana, tako da svježe informacije očekuje kroz 5 dana. A evo i šta građani misle i da li su spremni za novi talas hladnoće. Ova zima je bila izuzetno blaga i mislim da to neće dugo trajati, da će to ipak trajati nešto kraće. Tako da nije bila bolja zima dugi niz godina. Ono što kažu, sirotinska zima, ljudi koji su imali malo ogreva, ova godina je baš bila povoljna. Ali izdržat će se evo još jedan, pa ja nadamo se, bar kraći period hladnoće. Ma duži su dani, dolazi proljeće i to će vjerojatno relativno kratko trajati. Nisam volao da bude toplo. Da bude lijepo, koji ovi je dana što je bilo toplo vrijeme, ovo je stvarno, ljepše mi je. Kažu da će biti sada vrijeme malo za hlađenje i tako. Ali mislim da će se izdržati što se tiče i grijanja i svega, ljudi nisu možda bili spremni, ali evo još jedan period ide hladnog vremena, izdržat će se nadam se zbog grijanja, zbog svega. Hoće, kupujemo drva, jedni kupuju drva i grijemo se, a drugi kako ko grijanje i tako, a se preživće se, izdržat će, samo daj Bože zdravlja i sve će biti. Spremni smo za još jedan talas hladnog vremena, mada je već vrijeme da proljeće nastane i da krene topli vremenski period. Jutarnji minusi koji će tokom dana porasti očekuju nas od utorka. Najveći minus bi mogao biti na planinama do -10, a u ostalim krajevima do -5.